I Jestera! Ja i Srigali smo se dogovorili da otvorimo server. Zadnji put sam ja sa njim držao server 2016. godine. Kad je to bilo? Inače, otvaranje je u sljedeću subotu, to jest sljedeće subote u 8 sati. Evo, uvijek kucate šifru. Mi ćemo ukucati naravno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evo, ovo je sama registracija, država. Bosna, spol stavite, muško, žensko, muško, ovi sa nove kuće su žene, lob, godine 18, odjeća, ovdje odjeću stavite, znači imate crnac, emet, još ćemo možda ubaciti nekoliko skinova da baš onu budu top, mi ćemo uzeti ovaj DJ, idemo, registracija, evo ovo je neki mali uvod. Još će se naravno on srediti, ovo će se učitavanje mapa još srediti, brže će se učitavati mape. Ne znam kakav je server bez snow moda, jer imam snow mod, ali vjerovatno je dobar. Svaki sistem koji ga zadrži, jest unikatan i igra na VG. Evo ovdje su balansi. Kao što smo već spomenuli, zbrojni sistemi, idi. Imate također i pljačkanje prodavnica. Sve ćemo to snimit kroz ovu sedmicu dana. Organizacije za više informacija. Evo pozdrav za Luku i za Sreleta. Ovo je sami spavn na server. Ne znam. Snimam. Evo pozdrav za Dona Paša. Za Don Paša. Ne znam da li će se ovdje šta fiksat, popravljat, ali fin je spav naravno, vidite ovo. Sad, kod mene je snov mod i zato je ovo bijelo dole. Morat ću ja ovaj snov mod obrisat da mi ovako ne bude, vidite. Zato je to bijelo ovako. Evo. Ovdje imate govornice, naravno neće biti NRG rent, bit će nešto bolje, bit će nešto jednostavnije, ovdje će biti firma na prodaju. Sve ćemo znači snimat kako postavljamo rent po gradu, možda ću i live praviti. Evo ovdje nećemo ništa postavljati. Evo ovdje neka idu oni motor, čuj, oni bas skuteri. A evo ovdje, jel ovo izlaz, jest. A evo ovdje može nekoliko bicikla stati, na primjer, evo može 5-6 bicikla stati. Tetra, uglavnom to bi bilo to od ove epizode, evo imate usput i izgled. Tekst dravova koji će biti na serveru, server razvaljuje. Organizacije, evo koliko ima organizacija, naravno ukoliko želite game mastera, bilo čega, evo, je li ovo Glen Park sređen? Aj, da vam i ovo pokažem, čisto onako rad reda, da ne bude kratka epizoda. Ovo je, da vidimo šta je ovo. Kuća, izmapana kuća. Traje, ukoliko ste uživali, ostavite like, share, subscribe, dodajte ovaj server u SAMP servere, tamo u onu listu. I pratite videe, pratite obavještenja i haj uživajte u danu, u vikendu. Vidimo se u subotu u 8 sati. Naravno, snimat ću još, bit će prezanimljivo. Ćao.